njih četvorica su iz tog kadeta juniora već sljedeće godine bili u seniorskoj reprezentaciji koja je sljedeće godine 73. prvi put postala i seniorski prvak Europe. Rusmir je od tih prvih dana dolazio kao promatrač na naše treninge i Rajića ja smo ga uočili kao takav, on je bio vrlo simpatičan, imao jednu ambiciju, imao jednu želju za učenjem i jasno mi smo pratili i taj njegov razvoj. Kako smo mi zaredili tim uspjesima, 73. smo osvojili seniorsko zlato, pa 74. svjetsko srebro, pa 75. u Beogradu ponovno evropsko zlato i konačno olimpijsku medalju u Montrealu. Za to cijelo vrijeme je Rusmir bio prisutan uz nas. Jasno da je kao takav bio nama vrlo zanimljiv i onda smo ga vrlo brzo uključili u rad sa prvokadetskom reprezentacijom Jugoslavije. A mi znamo da su kroz te reprezentacije su se stvarali ti naši vrhunski igrači.